večeras ćemo čuti priču o Medi Crispiju. Bilo jednom davno, kada je ovaj Medo bio još uvijek živ, jer je slušao svog oca, dakle bijaše sretan. Ali Crispy je imao jedan strašan problem. Bio je jako znatiželjan. Da, i jednog dana vidio je nešto novo i umro! Samo tako? Da! Svaki dan isti kraj. Shvatio sam, tata. Moram se čuvati svega novoga. Bravo, sine moj. Moja obitelj je preživjela sljedeći tatino glavno pravilo. Nikad ne napuštaj špilju. Mi nikada nismo imali priliku istražiti vanjski svijet, a nismo ni slutili da će se naš svijet skroz promijeniti. Ip, spusti se! Brzo u špilju! Idemo! Pazite! Ovo zbilja moraš vidjeti. Tako je lijepo. Ajmo! DreamWorks, Croods.